Dijelovi HDZ-a, svi sretni dotrčati za taj stol i zastupati politike koje do sad nisu mogli. Dakle, veselim se tom trenutku, jer to sve kipti ispod površine. Dakle, ono što sam govorio, dijelovi HDZ-a će dotrčati sretni, zadovoljni da se odmaknu od ovog Benkovca i ove janjetine, jer iskreno ih je sramota. Zbog toga ih je jako sramota, zbog te suradnje, te krajine, tog masakra u govoru i tako dalje. Malo manje se crvene zbog ovih 31. ministra i ove silne korupcije, ali crvene se i radi toga. Tako da, bit će to doista jedni vedri, veseli razgovori, ali fokus sa vitalnih nacionalnih interesa, domovinski pokret gubiti neće, to vam je valjda jasno. Da što je pritisak veći, da nam je to nekako fokus jači, da se bolje držimo. Svjedočili ste, bili ste svi na tiskovima vezano za Vukovar, vidjeli ste koja je to bila kanonada, vidjeli ste kako smo izveli to i lijepo cijeli politički spektar postrojili u Vukovaru, svrstali se svi ispod hrvatskog stijega i to je otprilike Hrvatska koju želimo, koju ćemo napraviti u idućem sazivu, ja vam to garantiram. A sva ova, naravno, pitanja i konstelacije su legitimne, ali su promašene i u krivom pravcu.